Iznenađujuće ili ne, stanovnici Gorskog kotara i zaleđa Rijeke probudili su se jutros u snijegu. Padao je dobar dio noći i od rana jutra cestari su imali pune ruke posla. Danas od 6.30 su bili proglašeni zimski uvjeti za područje Gorskog kotara, za ove državne, županijske i lokalne ceste. Priobalnom području, znači najviše ovaj dio zaleđe Opatije i Matulja, tu je isto počeo snijeg padati ujutro i negdje oko 8 sati je bilo proglašeno i zimske uvjete, znači za ovu mrežu koju mi održavamo. Sredinom dana prestao je padati snijeg. Ceste su očišćene i za kamionski promet otvorene autocesta kroz Gorski kotar. Mehanizacije i materijala imamo dovoljno. Materijal se doduše i danas dopunjava, još i sutra će se dopuniti. Kažem, na ovom priobalnom području ne očekujemo dalje snježnih padalina, ali gore u Gorskom kotaru će ih vjerojatno biti. Gorenima snijeg nije prva vijest u dnevnom razgovoru, jer su na njega navikli. I današnjih 20 cm nije omelo njihove svakodnevne aktivnosti. Zadovoljni su održavanjem državne ceste, ali su i svjesni trenutka u kojem se nalaze. Županijske isto ceste uz smanjene prihode ŽUC-a poprilično dobro se održavaju. To je u nekakvom skladu sa našim cestama. Naravno, zadnje vrijeme kako je sve manje novaca, tako imamo i sve rjeđe čišćenje, tako da nadam se da su ljudi svjesni toga zašto baš nije Ralica izašla na teren kad su oni mislili da bi bilo dobro. Unatoč činjenici da se vrijeme tijekom poslijepodneva smirilo, opreza nikad dosta. U svakom slučaju, vozači koji bi se usudili krenuti na nekakav put kroz Gorski kotar, poželjno je da imaju, odnosno morali bi imati zimsku opremu koju mogu u pravom trenutku i namontirati, a ako ne, onda se očekuje da imaju zimske gume na kotačima. Snježni pokrivač zabijelio je i užu riječku okolicu, pa i Grobnik. Snijeg je za većinu neočekivano počeo padati tijekom jutra. Ne, nisam. Snijeg je bilo sve vedro, mjesec je bio mladi i sve. Jutro sam se digla i počelo je padati. Nisam znao i sad sam vidio i stvarno je veli pao i onda će ostati pa nek im bude na radost djeci. Zimska služba cijelo jutro radila punom parom. Ralice su u pogonu bile od zore. Većih problema nije bilo, a promet se odvijao normalno. Vidim da su zgrada Grobnika, pa ponovo ova grad Grobnik, tako da sad sve se toga tiče, to je jako dobro. Zbog snijega u Gorskom kotaru, ali i okolici Rijeke, javni gradski promet se u jutarnjim satima odvijao otežano. Do 13 sati prigradska autobusna linija za Zlobin i Liganj bila je u prekidu, a zbog zimskih uvjeta autobusni promet s poteškoćama se odvijao i na području Klane, Studene i Veprinca. Promjenom vremenskih uvjeta nakon 14 sati promet je normaliziran na svim prigradskim linijama.